Dobro, mi smo dobili od onog iskustva koje smo imali, još i danas plaćamo dugove po tužbama koje smo imali i za umirovljenike i za druge koji su zbog toga bili oštećeni sa svojim primanjima i mi imamo povjerenja u vlastite snage i stručnjake monetarne u Hrvatskoj. Hvala puno, gospodin Lajić. Transparentno trošenje novca i mislim da se na taj način može puno toga uštedjeti, a protiv smo ukidanja općina, gradova i županija su oni pokazale za te regionalne i lokalne sredine dobrim i ako se transparentno troši novac kroz fiskalnu decentralizaciju na temelju zakona o regionalnom razvoju može se puno učiniti. Hvala puno, gospodin Grubišić. Konzervativna, ali Hrvatska seljačka stranka je za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, ali na način da se sačuvaju nacionalni interesi, nacionalna bogatstva i da na taj način damo šansu gospodarstvu i poljoprivredi. Hvala puno, gospodin Lajić. Isti mogu napraviti iskorak i da bude promjena, a HSS ima nove ljude na listi, ljude koji su se odgovorni, koji imaju rezultate za sebe, zato glasajte za broj 10 za HSS za Davora Vlahovića. Hvala puno, gospodin Žaković.